Sutra u Lepoglavi počinje 24. Međunarodni festival čipke. Biće u drugačijem izdanju nego prošlih godina, a bogata kolekcija lepoglavske čipke moći će se u Pavlinskom samostanu pogledati do kraja mjeseca. U drugačijem izdanju nego prijašnjih godina, Međunarodni festival čipke u Lepoglavi biće održan i ove godine unatoč epidemiji koronavirusa. Ovogodišnje 24. izdanje ovog poznatog festivala održat će se u virtualnom obliku. Bogata kolekcija čipke prikupljena kroz sve godine održavanja ove manifestacije moći će se razgledati na internetu putem virtualne šetnje, te na taj način biti predstavljena cijelom svijetu. Istovremeno smo i dobili oko 20-tak video isječaka naših partnera koji su trebali biti na ovome festivalu. Tako da imamo 14 video isječaka naših prijatelja iz inozemstva i 6 iz naših čipkarskih središta naše Hrvatske. Evo, u tim izlacima su čestitke povodom našeg festivala, znakovi potpore, jer mi smo jedna velika obitelj čipkarskih obitelji na cijelom svijetu i naravno oni prikazuju sve ono što bi inače mogli vidjeti na ovome našem festivalu. Uz virtualni dio bogata izložba čipke postavljena u Pavlinskom samostanu moći će se do kraja mjeseca razgledati uz pridržavanje svih epidemioloških mjera. Moći ćete vidjeti sve ono što smo mi skupljali kroz ove 23 godine našeg festivala čipke. Bilo je tu haljina, bilo je tu nakita, bilo je tu keramike, šatora, čipke. Sve na neki način smo probali posložiti tako da se ta čipka osim kao evo, nekakav ili možda tabletić ili čipka na zidu ili čipka u okviru pokuša i aplicirati na neke druge možda odjevne predmete, velim nakit koji je uvijek bio vrlo interesantan ženama ili pak na nekakve čipkaste instalacije, a to je na primjer eto, šator od čipke, možda neki uporabni predmeti od čipke. Tako da smo vrijedno to sve skupljali ovih godina i ove godine smo prvi puta zahvaljujući koronavirusu dobili mogućnost da to sve pokažemo u ovom našem predivnom samostanu. Svake godine na festivalu čipke predstavlja se 10-tak zemalja iz cijeloga svijeta, kao i hrvatski čipkarski centri. Ove godine gostovanja će izostati, pa će lepoglavska čipka sama zasjati u punom sjaju. A za tu prigodu čipkarice su izradile dvije čipke prema originalnom nacrtu, za što je utrošeno 7,5 km konca. Ovim putem smo mi izložili negdje oko 80-tak različitih čipki, različitih dimenzija, s time da su tu zastupljene i one reprezentativne, a u biti sve su to znači čipke koje su napravljene po originalnim nacrtima Danice Bresler. Također smo napravili ove godine rekonstrukciju jednog njezinog nacrta. Tu pred nama imamo stare predloške tih i recimo tu je baš i taj predložak čipke na osnovu kojeg je napravljena rekonstrukcija cijele čipke. I onda su čipkarice izradile za ovaj festival tu čipku. Bogata je i značajna ova kolekcija na jednom mjestu, a nastajala je kroz više od 2 desetljeća trajanja festivala koji je Lepoglavu smjestio na UNESCO-vu listu nematerijalne baštine. Mogu spomenuti i herbarij, znači, koji smo radili prije par godina, isto za festival, gdje su čipkarice sudjelovale da su napravile zaštićene biljke Ivančice i Ravne gore, znači u čipkama i napravile su hrvatski nacionalni cvijet, znači peruniku. Sve te čipke su izložene, znači mogu se razgledati, a uz to imamo i različite te instalacije od nekih odjevnih predmeta po ostalim tim prostorima gdje se mogu pogledati ili na haljinama ili na nekakvim instalacijama. Ovogodišnja zemlja partner festivala je Bugarska, čija će se čipka moći razgledati na izložbi. Tema festivala trebala je biti čipka i umjetnost, a Bugarska se netradicionalna čipka uklopila u taj zadani okvir. Naša čipka je manje više tradicionalna, ako ćete pogledati znači, njihovu izložbu, vidjet ćete da oni ipak imaju malo drugačiji pristup i to nam se eto dopalo i onda kad smo razmišljali o zemlji partner, eto odabrali smo njih. Virtualna šetnja moći će se razgledati na internetskim stranicama festivala, dok će izložba za posjetitelje biti otvorena svaki vikend od 10 do 17 sati do kraja ovog mjeseca.
Festival se održava pod visokim pokroviteljstvom predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića, Ministarstva kulture, Ministarstva turizma, Ministarstva poljoprivrede i Hrvatskog povjerenstva za UNESCO.